Iako upravo pojam zaštićeni prostor sam po sebi pretpostavlja kontrolirane uslove proizvodnje, čak niti u ovakvim uslovima biljke ne mogu izbjeći napade patogenih gljivica, to jest uzročnika bolesti. Čak što više, upravo u zaštićenim prostorima bolesti postaju najznačajniji limitirajući čimbenik uspješne proizvodnje. Najznačajnija bolest zaštićenih prostora svakako je polijeganje rasada. Uzročnici polijeganja rasada su patogene gljivice iz roda Phytium, koji obuhvaća više od 100 različitih vrsta gljivica, pa napadaju gotovo svaku kulturnu biljku uzgajanu u zaštićenom prostoru. Gljivice iz roda Phytium mogu nanijeti ogromne štete u rasadničkoj proizvodnji i dovesti u pitanje ekonomsku dobit. Ove gljivice žive u tlu, to su takozvane soil-borne gljivice, a njihova patogenost, to jest sposobnost izazivanja oboljenja, ovisi o vlagi, temperaturi, svjetlu, pH vrijednosti i drugim čimbenicima. Upravo optimalni kontrolirani uvjeti koji se postavljaju radi osiguranja najboljeg razvoja biljaka u zaštićenom prostoru odgovaraju patogenosti ovih gljivica. Drugim riječima, bolji uvjeti za razvoj biljaka znače i bolje uvjete za aktivnost patogenih gljivica koje uzrokuju upravo polijeganje. Štete koje izazivaju su sve veće u zatvorenom prostoru gdje su mikroklimatski uvjeti idealni za njihov razvoj. Češće napadaju klijance i mlade biljke, dok su starije biljke otpornije. Inficiraju biljke od početka klijanja izazivajući polijeganje rasada, koje je zvano još i topljenje rasada. Parazitiraju veliki broj biljaka, a posebno su osjetljive povrće poput krastavca, paprike, paradajza, cvijeća i šećerne repe. Neke vrste mogu izazvati i propadanje klijanaca voćaka. Vrste roda Phytium napadaju ukrasno bilje, paradajz, krastavac, lubenicu, salatu, špinat, kupušnjače i druge kulturne biljke. Biljke su obično napadnute u zoni korijenovog vrata ili u prizemnim biljnim organima, a simptomi se javljaju u obliku truleži sjemena, paleži klijanaca ili tek izniklih biljaka. Napadnute biljke tada poliježu, a rast im se zaustavlja. Pošto su ove gljivice stalno prisutne u tlu, često se susrećemo sa oboljelim biljkama. Manifestiranje simptoma ovisi o starosti zaražene biljke i uvjeta. Već i sjeme može biti inficirano, ono nikada ne proklija i raspadne se u zemljištu. U našim uvjetima najviše su osjetljive mlade biljke od početka klijanja pa do pojave 2-3 lista. Simptomi se javljaju na prizemnom dijelu stabla u obliku vodanastih pjega. Pjege se brzo uvećavaju, a nekrotično tkivo je jasno odvojeno od zdravog. Oboljeli dio dobiva smeđu boju i postaje sasušen. Stanice u okviru pjega brzo izumiru, a stablo je na tom mjestu tanje od zdravog dijela, što dovodi do slabljenja mehaničke moći stabla i biljke poliježu. Na polegnutim biljkama se javljaju bijeličaste prevlake micelija, koje se širi oko biljke. Infekcija se širi sa oboljelih biljaka na zdrave u obliku koncentričnih krugova i upravo pojava takvih golih, to jest ćelavih mjesta, nam ukazuju na pojavu zaraze u rasadniku. Za nekoliko dana može da bude zahvaćen cijeli rasadnik i možemo izgubiti cjelokupnu proizvodnju rasada u toku 4 do 6 dana.
Na korijenu se također može javiti nekroza koja se sporo širi od vrha do osnove korijena. Na korijenu dolazi do promjene boje i tamnjenja. Biljka ne propada, ali dolazi do sporijeg porasta, žućenja i smanjenog prinosa. U ovisnosti o uvjetima biljke mogu oporaviti korijen, a ovakav tip infekcije se javlja često kod žitarica i kukuruza. Ova bolest može se javiti u mladom voćnjaku ako su sadnice posađene na svježe iskrčen stari voćnjak. Jabuke su posebno osjetljive. Starije biljke su rjeđe inficirane ovim gljivicama, a simptomi zaraze se javljaju u obliku manjih pjega na stablu, biljke budu kržljave, ne uginu, a mada se i to može dogoditi. Ove gljivice prezimljavaju u zemljištu u obliku zoospora koje vitalnost zadržavaju dugi niz godina. Njihove klijanje stimulira pojava tvari prilikom klijanja sjemena i razlaganja organske tvari. Do zaraze dolazi u uvjetima povišene vlažnosti i temperature. Najčešća greška u proizvodnji rasada je pretjerano zalijevanje, a to pogoduje pojavi i širenju oboljenja. Za svoje širenje zoospore trebaju tekuću vodu. Pretjerano zalijevanje će dovesti do formiranja plitkog korijena, što slabi mlade biljke. Širenju oboljenja pogoduju teško i izbijeno zemljište, slabo provjetravanje, neodržavanje higijene u rasadniku, pregust usjev. Optimalna temperatura za razvoj ovih gljivica se kreće od 10 do 25 stepeni. U povoljnim uvjetima infekcije se ostvaruju za čak 1 do 2 sata. Proizvodnja zdravog i kvalitetnog rasada je preduvjet uspješne povrtlarske proizvodnje i ekonomske dobiti. Velika pažnja se treba posvetiti preventivnim mjerama, jer kada jednom dođe do zaraze, teško se biljke mogu oporaviti. Preduvjet za proizvodnju zdravog rasada je higijena proizvodnje. Svjetva dezinficiranog sjemena, koristiti dezinficiran supstrat. Higijena tijekom proizvodnje treba biti na visokoj razini. Sjetvu treba vršiti čistim rukama i rukavicama, alat, posude, stolovi za sjetvu trebaju biti čisti i dezinficirani. U tu svrhu mogu se koristiti razne otopine, poput otopine varikine i vode u odnosu 1:4 ili 70% otopina alkohola. Potrebno je obratiti pažnju na osvjetljenost i količinu zalijevanja, po potrebi izvršiti zasušivanje biljaka, redovno provjetravati i osigurati optimalan sklop biljaka u rasadniku i pravilno gnojenje, posebno dušičnim gnojivima, izbjegavati preduboku sjetvu sjemena. Ukoliko se bolest pojavi u rasadniku, potrebno je ukloniti zaražene biljke i biljke oko njih jer bi mogle biti inficirane. Potrebno je izvršiti dezinfekciju tog mjesta. Za zaštitu biljaka od oboljenja polijeganja rasada koriste se različiti preparati. Rasadi se tretiraju neposredno nakon sadnje ili nakon pikiranja i presađivanja. Nakon kvalitetne pripreme biljke je potrebno zaštititi prikladnim fungicidima, to je zalijevanje fungicidima ili potapanje lukovica, a svakako se preporuča koristiti fungicide šireg spektra djelovanja kao što je Proplant SL. Ovo je sistematični fungicid pa ga biljke provode od korijena do novoizraslih biljnih dijelova. Preporuka korištenje upravo pripravka Proplant SL ne proizlazi samo iz činjenice da se radi o najučinkovitijem pripravku za suzbijanje polijeganja rasada, nego i zbog širine spektra njegovog djelovanja. Osim što se koristi na izrazito velikom broju kultura koje se uzgajaju u zaštićenom prostoru, Proplant suzbija i ostale značajne bolesti zaštićenih prostora kao što je plamenjača, krastavca, dinja, lubenica, tikvica, paprike, paradajza, salate, gerbera i drugih biljaka.
Kod svih bolesti u klijalištima izuzetno je važno suzbijati ih preventivno, odnosno ne dozvoliti da se pojave. A upravo je ovaj pripravak najbolje preventivno rješenje u borbi protiv bolesti zaštićenih prostora. S obzirom da različiti fungicidni pripravci djeluju na različite uzročnike polijeganja rasada, dobro ih je kombinirati. Zbog toga se preporuča pripravku Proplant SL dodati jedan od pripravaka na osnovi kaptana, kao što je Merpan 80. Kombinacija tih dvaju fungicida pruža vrhunsku i kompletnu zaštitu biljaka u najosjetljivijim fazama razvoja. Nakon 6 do 8 dana tretiranje treba ponoviti istim preparatima u istoj koncentraciji, a nakon toga tretiranje više nije potrebno jer biljke prerastu kritičnu fazu i nisu osjetljive na napad uzročnika polijeganja. Još jedno efikasno sredstvo je Previcur Energy koji osigurava preventivnu i sistematičnu zaštitu od bolesti polijeganja i rane plamenjoče. Osim toga, pozitivno djeluje na rast korijena i zakorjenjavanje, a biljke lakše podnose stresne uvjete presađivanja. Njegova primjena se preporučuje odmah nakon sjetve, a drugo zalijevanje nakon 2 sedmice kada biljke imaju 10 cm visine ili neposredno nakon pikiranja. Protiv bolesti polijeganja zalijevamo biljke i zemlju oko biljke. Na 10 litara vode dodajemo 2,5 ml sredstva. Prilikom zalijevanja voditi računa da zemlja bude umjereno vlažna, nikako suha ili prevlažna. Po presadnici je potrebno utrošiti 200 ml otopine za zalijevanje. Previcur Energy se također folijarno koristi protiv plamenjače paprike i salate. Jednostavan je i siguran za primjenu te osigurava zaštitu od svih najvažnijih bolesti mladog rasada. On pozitivno utječe na prirodni obrambeni mehanizam biljaka, povećava imunitet i time ih čini otpornijima na napade biljnih bolesti. Stimulira razvoj korijenovog sustava, rast, razvoj i produkciju biljke. Omogućuje profitabilniju proizvodnju presadnica, to jest osigurava veći broj zdravijih biljaka za presađivanje. Presadnice lakše podnose stresne situacije i lakše i brže se ukorjenjavaju. Vrlo je bitno da upotrebljavate sredstva za zaštitu bilja sigurno i u pravom omjeru, te u pravo vrijeme. Prije upotrebe uvijek pročitajte etiketu i informacije o sredstvu, jer ćete tako najbolje procijeniti količinu sredstva koja je potrebna za vaše biljke. Pojava polijeganja rasada se svakako može izbjeći, zato ova sredstva koristite preventivno. Očuvajte vaš rasad i izbjegnite gubitke u proizvodnji.